Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav. Gledate emisiju Metropola. Gosti današnje emisije su stožerni brigadir Petar Bajan. I dobrodošli. Hvala na pozivu. A tu je i Dražen Pilić, nadnarednik u miru. Dobar dan. Evo i vama dobrodošli. Ja, što je povod? Znači, 26. su počeli neka obilježavanja, neka slavlja, pa evo, gospodine. Pa, povod je 28. obljetnica osnutka Oružanih snaga Republike Hrvatske i Dan kopnene vojske. 26.5. je počelo sa smjenom straže na Gornjem gradu, gdje je vojni orkestar defilirao od Zrinjevca prema centru, odnosno vrhunac je bio naveče na Jarunu, gdje je izložena vojna tehnika, gdje je bila velika posjećenost građana. A vrhunac svečane obilježavanje je bilo 28. u Lisinskome, koncert i akademije, gdje su bili prisutni svi zapovjednici sadašnji i ratni zapovjednici, i prikazala se nova tehnika, snaga vojske, gdje se dalo na mlade dočasnike, kadete koji su u oružanim snagama sad na školovanju. Znači, sve se ulaže na nove mlade snage koje nastaju ondje gdje smo mi stali. Divno. I to je stvarno zaslužilo. Još dan oružanih snaga, odnosno dan branitelja grada Zagreba, nije s tim završio. Grad Zagreb je već po skoro 15 godina i više donio dan branitelja grada Zagreba 30. svibnja. Povodu toga, znači, 30. svibnja svi predstavnici udruga sa gradskim uredom za branitelje i sa gradonačelnikom ide se obišli su groblja, znači od prvog hrvatskog predsjednika, Zida Boli, Kenatofa, sva mjesta gdje spočivaju hrvatski branitelji. Da. Gdje 30. isto gradonačelnik već tradicionalno sve ratne zapovjednike grada Zagreba prima povodom dana branitelja u pola dva na Gvercu, a 31. završni turniri druženje branitelja u Sigetu u Novom Zagrebu. Bili su, da. I to je, mislim, fantastično. Evo, dajte, hoćete vi. Vi ste zapravo, evo, i vodite udrugu... Kulturno-športsku braniteljsku udrugu. Već pune dvije godine, evo, ove godine sada smo proslavili drugu obljetnicu. Da. Imamo nekih 70 članova, imamo svoju podružnicu i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ovih dana ćemo odraditi još neke stvari i dobit ćemo još jednu novu podružnicu, i ta podružnica je, ajmo reći, svima braniteljima koji su romske nacionalnosti, koje do sada nije niko nije smatrao, ali ja smatram kao i njihov prijatelj i sve. I to su ratna braća naša. Romi, njih je bilo 642-3 u Domovinskom ratu. Znači, ti ljudi su zaslužili da se malo govori o njima. Da. Kulturno-športska braniteljska udruga ima dosta toga. Od humanitarnih djelovanja, znači pomaganja drugima i to. Gospodinu kolegi našem, Stjepanu Bogdanu, Romu, branitelju iz Popovače, nema dugo mu je i kćer preminula, ima dijete invalidno još, i Udruga branitelja Gradske plinare, zajedno sa PPD Vukovar, zajedno sa nama i Zagrebačkim holdingom, odradili smo jedan humanitarni turnir gdje smo čovjeku kupili kompletnu kupaonu. Evo, mi bi se vama obratili. Evo, ja bi voljela za naše gledatelje da kažete početak. Ono što je bilo u Kranjčevi, na stadionu? Pa evo, znači, morali bi prvo uvod kako je došlo do Kranjčevića. To. Znači, 90. godine, kad je HDZ dobio na izborima, dr. Franjo Tuđman izabran za predsjednika predsjedništva
predsjedništva ove još je bila Jugoslavija. Socijalističke da. Republike Hrvatske. Mora se naglasiti da tada Hrvatska nije imala svoju oružanu silu, već imala policijske snage. A policijske snage, MUP, kompletan 70% su činili Srbi, a 30% Hrvati i ostali. Znači, tada donosi odluku dr. Franjo Tuđman, ubrzani tečaj o primanju kreću od prvih redarstvenika. Tako kreće tečaj na Policijskoj akademiji 5.8.90. To je datum, još po nečemu značaj, jer to je datum uzet početak Domovinskog rata. Da. Znači, Domovinski rat traje od 5.8.90. do 31.6.96. To je službeni početak i kraj rata. I kraj rata, da. Znači, mi dolazimo, nas dobrovoljaca, negdje oko 1800, gdje započnemo tečaj. I već krajem, znači, 9. mjeseca, vrši se pritisak da mi moramo napustiti Policijsku akademiju, jer mora početi redovna školska godina policajaca koji su bili u onom još sustavu. I onda većina pita ko želi ići u policijske postaje da se promijeni nacionalna struktura. I pa mogu vam reći 90% je tada pripadnika otišlo u policijske uprave i policijske postaje, a nas jedan dio koji nismo htjeli, mi smo krenuli u formiranje jedinice za posebne namjene Rakitije od 5.10.90. I jedan dio je otišao prije nas na mjesec dana u o specijalnu policiju Lučko, gdje je isto moralo se primijeniti nacionalna struktura. Znači, formiranjem jedinice za posebne namjene Rakitije, to je u to vrijeme bila jedina, možemo reći, oružana sila koja je štitila, znači, predsjednika, sabor, sva ministarstva, televiziju, radine, svu infrastrukturu grada Zagreba smo bili u osiguranju. Znači, to su bili ljudi od povjerenja. Da. Znači, jedinica se tada širi, da dolazi nježno kompletno popunjavanje već 5.11.90. I kreće se, znači, prvo nam je bilo 15.1. kad se pretilo da će se izvršiti vojni udar. Znači, štitili smo sve vitalne objekte gradu Zagrebu, u slučaju da ovdale iz vojarne tadašnje maršalka, današnje prve gardijske brigade, da ne bi sa tenkovima krenuli prema vladi. Da. Ubrzo na tom dolazi pobuna pobunjenih Srba u Pakracu i jedinica je zajedno sa specijalcima iz Lučkoga. Uglavnom, tad je policija. To je još sve policija. Da. I kreće se u oslobađenje policijske postaje Pakrac. Nedugo zatim dolazi krvavi Uskrs na Plitvicama. I rukovodstvo Republike Hrvatske na čelu dr. Franje Tuđmana je vidjelo da neće se mirno riješiti situaciju u Republici Hrvatskoj. Da. I on dolazi, donosi odluku 28.4.1991. o formiranju 6 gardijskih brigada Zbora narodne garde, ali nije bilo dovoljno ljudstva i formiraju se 4 gardijske brigade na stadionu Kranjčevića 28.5.1991. Bilo je fantastično. To je početak. I formiraju se 4 gardijske brigade, ali se mora znati da još sve te gardijske brigade do 4.10.1991. su MUP-ove. Znači, MUP je primio gro rata na sebe do formiranje vojske. Dok se nije stožio, dok nije se ministarstvo obrane stožio. Bi vi mogli reći ono, znači, ove dane što su prošli, što se sve događalo, ovo jako ste lijepo prezentirali. Pa evo, događalo se to što je rekao kolega baš prije mene, da 26. evo krenulo je sa tim. Ne ponavljajte to, idemo dalje, 26. je to krenulo, što je bilo? 28. je završena ta Akademija Zbora narodne garde, 30. je bilo, u Dvercima smo, eto, našli se svi stari zapovjednici ratni. Tako dirljivo. Sa gospodinom gradonačelnikom koji nas je pozvao i naš ministar, eto, koji je još uvijek u bolnici. Zbog čega? Srce. Srce. Evo, i to su neke stvari koje... Sve to je posljedica rata, stres. Jest. I ovi danas smo se svi prisjetili naših kolega koji su bili s nama od početka, kojih nema. Malo nam je teže, ali eto,
gore di jesu, gore gledaju, vide sve šta je. S nama su uvijek u srcima, znači nismo mi jedni. To je, ovi dani su nas ponovno zbližili sve. Evo, vidlo se i na akademiji, 28. obljetnici gdje smo bili svi. Znači, svi koji smo živući, koji smo mogli doći, mi smo bili, to nas je zbližilo ponovno i vjerujem da u samom budućnosti. Htjeli ili ne htjeli, vraćaju se sa sjećanja. Sjećanja i emocije se vraćaju. Sjetite se, stari, što mi je rekli dana, nekad trebite prijatelje koje niste vidjeli po 10-15 godina. Da. Ja se nadam da će ovo, ja nadam se i obaveza oružanih snagama, da će ovaj obilježavanje nastaviti i dalje. To svakako, ja vjerujem da će tako i biti. I evo, ovim putem mogu reći, evo, iduće godine isto jedan je značajan datum, znači već 30. godina formiranja prvog redarstvenika. To je jubilarna, jubilarna obljetnica iduće godine 30 godina. E, za to se moramo spremiti svi. Nadam se. Ali jer ono zajedništvo u ratu morate priznati. Tad Hrvati, Hrvatska je bila ovako. To se ritko, gledajte, morate ako gledate malo i povijest. Da. Kad je krenio agresija na Republiku Hrvatsku, gubili smo sela, bilo je svega, ljudi su stradavali. Prestrašno. Ja sam rekao njima, gledajte, izgubit ćemo sela, izgubit ćemo sve, ali ćemo rat dobiti. Ali samo zbog jedne stvari. Prvi put povijesti hrvatski narod pod jednim barjakom. To je bilo to. I to je uspio ujediniti hrvatski narod, dr. Franjo Tuđman, ali nažalost, velike političke elite su hrvatski narod ponovo razjedinile. Nažalost. Velim, ja sam jako, ja sam inače i ponosan što je gospodin Petar Bajan, evo, moj zapovjednik bio. Što smo prošli i dobro i zlo. I smijeha i svega. Pa to je... koliko ste imali ovako svojih vojnika? Pa, gledajte, ja sam vam krenio, znači, sa 19 godina. Taman sam iz JNA oslužio. Mm-hmm. I krenuo sam, znači, od zapovjednika desetine, voda, satnije, bojne, do zapovjednika u Oluji pravca. Znači, u pravac, znači, bile par tisuća vojnika. Da. Gdje se odlučivalo o životu i smrti. Da, pa vi ste zapravo u prvom dobili zapravo i titulu generala. Pa, koji kasnije se malo nešto... Evo, gledajte, ja sam, znači, krenuo od početka do kraja i... Ja sam od odlaska u mirovnu dobio čin stožernog brigadira. Poslije ulaskom u NATO preustroj, taj se čin ukida, preimenuje se u brigadnog generala. Mi koji smo otišli u mirovnu, nas niko nije ni dirao, a oni koji su ostali u oružanim snagama, njih su automatizmo preveli u brigadne generale, ali mi uživamo sve... Zna se što se. Zna se i mirovne sve su po brigadnom generalu. Super. Sve jedno kako nazvala, on nama znao ko je diko bio. Da, vi ste negdje rođeni dole, Knin. Ja sam vam rođen na najpoznatijem mjestu. Koje? Ja sam rođen u staroj bolnici u Kninu, koja je cijelo Domovinskog rata bila okružni zatvor SAO Krajine. A inače sam iz Kijeva, a rođen sam evo baš u staroj bolnici Kninu, koja je bila zlo za hrvatske branitelje. Da. Nije bilo lako u ovom ratu, ali ja kažem, to je da je pravi domovinski rat, jer i ovi koji, vi koji ste bili na frontovima, odnosno izloženi baš, a i mi koji smo tu bili... Gledajte, za jednoga, gledajte, za jednoga pravoga vojnika da mu ništa ne fali, ja ovi kažem, na trti bojišce treba otraga sedam raditi. Tako da ja nikada nisam podcjenjivao ni onoga što guli kumpire, ni onaj što slaže robu. Svi su u lancu bitni. Svi su bitni. Doprinjeli kad da pukne to... karika jedna, puklo je se, lanac se raspada. Znači, tako da, da vam iskreno kažem, gledajte, isto moramo sam dogrediti hrvatski branitelji. Ovi kaže koliko ima hrvatskih branitelja. Pa ja ću vam reći da hrvatski branitelj može biti i 700 tisuća. A znam zbog čega, trebate hrvatskoj javnosti to prezentirati i objasniti. 92. je potpisano primirje. I vršena je mobilizacija i demobilizacija. I vršeno je, ljudi su bili neki po mjesec, po tri mjeseca. Pravno gledajući oni hrvatski branitelji, ali oni nemaju nikakva prava.
i Zakon o hrvatskim braniteljima imaju samo ratni vojni invalidi koji su stradali, porodice poginulih i nestalih i hrvatski branitelji imaju oni povoljni koeficijent koji već dolaze u starosnu mirovinu, a imaju učešće pa im se obračunava. I oni koji imaju prvi kao 100 dana sudjelovanja u Domovinskom ratu. Ali ne dobija automatizmom već odlaskom mirovinu kada vrši 65 godina života. Jasne. Znači, isprava... Ovo je kao dodatak. Tako, isprava hrvatskih branitelja ima, sad ću vam reći, nekde oko 51 tisuću i imate 15 tisuća. U to je sve skupa, među njima je 15 tisuća porodice poginulih i nestalih. Ali zašto niko ne govori da smo mi preuzeli mirnom reintegracijom 35 tisuća mirovina sa Ukrajine? Da. Boraca sa Ukrajine. Koji se borili protiv nas. Točno. O tome niko ne govori. A pogledajte kad je završen drugi svjetski rat. Pa mi još imamo tisuće mirovina boraca NOB-a. A još niko ne govori. Dugo žive. Ne samo to. Znate li da je Hrvatska naslijedila oficira INA 150 tisuća? Iz fonda, a 150 tisuća oficira i podoficira INA je uplaćivalo mirovinski u Beograd, ali su, pošto su živjeli u Hrvatskoj, Hrvatska je morala dati mirovnu. Znači, 150 tisuća oficira i podoficira službenika koji su radili u bivšoj INA, Hrvatska je morala dati mirovnu. To niko ne spominje. Da, ja i sve po tome, kako se zove, niko ne spominje da su... Pravo. I niko ne spominje u javnosti da branitelji ne žive toliko. 65 niti jedan branitelj neće doživjeti. Rijetko koji. To su bolesti, to su sve. I onda kad ponovno ponavljamo, ne jedan puta, nego milion puta, da branitelji nisu povlaštene mirovine. Ako je njima povlaštena mirovina bez ruke, bez noge, bez oka... Možda se dogodilo. To treba, to je... Moguće je da će se... Gledajte, neće tvrditi ništa. Di se sipa, tu se i prospa. Tako. To je standardno. Tako. Ali gledajte, evo, možemo ovim puta zahvalio bi gradu Zagrebu koji je već dugo krenuo sa liječničkim pregledima hrvatskih branitelja, a ministarstvo je sada već druga godina naslijedilo. I još jedna poražavajuća je statistika. Svaki treći branitelj ima jedan oblik karcinoma. I to je poražavajuće. I prosjek godina branitelja je 52 godine. Da. I onda ne možemo dočekati 65. Moramo priznati da je ovo stanovništvo koliko ih je pomrlo. Koji nisu bili branitelji. Ali gledajte, drugo stanovništvo ipak duže puno živi. Da. Čujte, rat je bio jedan veliki stres. Je, pa pogotovo to. Vi koji ste bili tamo na liniji, što bi se reklo. To nije lako. Gledajte, nije lako. Nije lako. Ja sam proveo svih 6 godina na prvoj crti. Uf. 5 puta sam ranjen, na 13 mjesta sam šivo. Ali ja to ne smatram, da bi neko rekao da je to bolest. Ja to smatram elementarno nepogodom. Da. Da. Evo još da se malo vratimo, da kažemo ovo što se izdogađalo. Novih dana. Pa evo, ovih dana smo proslavili 28. obljetnicu. Znači, oružane snage su pokazale snagu koje raspolažemo sada. I jak smo ponosni. Naravno. I jak smo ponosni. I da smo tada imali tu silu. Bilo bi drugačije. Puno bi drugačije bilo. I zato, gledajte, kad neki kažu što će nam avioni, zašto se ulaže, što bi rekli, bolje je 100 godina pregovarati nego jednu godinu ratovati. A kad vi imate s čim pregovarati, onda se ne trebate biti u strahu. Točno. Ja znam da košta puno, ali Hrvatska mora imati svoje ratno zrakoplovstvo. Svi ljudi koji su sudionici Domovinskog rata podržat će vladu da se nabave novi avioni, nova tehnika, jer tehnika napreduje. Da. Mi smo članice NATO saveza i znači moramo spratiti njihov standard. To zasigurno. Jel ste tu ili niste? Pripadamo Ako nama ne treba, gledajte, mi imamo svoj zračni prostor. Lete civilni avioni, to su međunarodni koridori. Ako mi nećemo svoje ratno zrakoplovstvo, hoćemo onda iznajmiti neče druge avione, da nam neko drugi kontrolira. Da. A koliko se plaća najam? Pa izračunajte. A mi imamo, pogledajte, naša ponos krila Oluje, imamo najbolje akrobatsku grupu, najbolje imamo pilote na svijetu.
Jest. Ako nemamo svoje avione, na čemu će oni vježbati? I to je točno. A odnosno, to nam može biti jako dobar proizvod. Što više pilota, možeš i prodavati u civilne zrakoplovstva i tako dalje. I to stoji. I to je promidžba Hrvatske vojske. Da. Pa da se vratimo i 91. nismo Hrvatska vojska imala što smo naoružanja, imali smo ono što smo morali otimati što je naše, što sam ja išao u Varaždinu, malo tenkove, malo uzeti, to je naše. Ali to je bilo pod stranom JNA i morali smo biti, znači, svjesni u što se upuštamo, da, da krenemo u što je rekao naš vrhovni zapovjednik, pokojni Franjo Tuđman, da moramo se na sve strane boriti da bi to imali. Nema, nisam. Mora sam ići u Varaždin, pa gledajte, tenkove uzimati, krast. Pa sjećate se vi 91. naša prvo zrakoplovstvo. Su bili poljoprivredni avioni za pršivanje. Da. Znači, digne se na određenu visinu, ugasi ga i on leti i zapali bojler na fitilj. Hoće li on odleti? Da, iz Virovitice dole pokrenuti. Tako je da. Bilo. Da. I opstali smo. Da. I evo, ja se nadam da će ministar obrane nastaviti i da će uspjeti sa vladom dogovoriti sve što treba. Četvrtoga imaju sastanak. Imali su sastanak, to ćemo... I da donesu odluku da se ide u nabavu, ipak je novo. Je, naravno. Evo, danas je 5. lipanj, prema tome to je bilo jučer, a to će malo sad izaći na vidjelo što se sve odlučilo i što se sve dogovorilo. Tako je. Jel' tako? Ja moram priznati da puno nas, građana, ove lijepe naše, jako smo ponosni na Hrvatsku vojsku. Ali ozbiljno to vam govorim. Pa pogledajte sve ankete. Sva ponos i uživanje i kome se vjeruje cijeli narod je Hrvatska vojska. Pogledajte vi i u miru, o silnih poplava, o snijega, zatrpavanje. Oni ne gledaju na nacionalnost, ni boju kože, ni svima. Svakome pomažu. To je najvažnije. Dragi moji gosti, došli smo do kraja emisije. Hvala vam na današnjem gostovanju. Želim vam puno uspjeha i u životu i u radu vama, vašoj udruzi, vodenje te braniteljske kulture i vama sve najbolje. Hvala na vama na pozivu. Bez obzira, vi ste u mirovini. Ja sam inače i predsjednik udruge Tigar Rakitije 91. To sam da. Bilo u Rakitiju kad su tigrovi, tako. Kad se ta kasarna osvojila, ta, ja sam tako je, ta vojarna nije se osvojila, jer vojarna je bila centar veze teritorijalne obrane. Teritorijalne obrane, da. I bilo je jako i zbog. Iz Rakitija su i nastale oružane sile. Jeste. Iz Rakitija je sve nastalo, nukleus početak. Dobro, da. Moramo navesti da je posle došao i Trstenik. Da. Hvala vam još jednom. Poštovani gledatelji, eto, došli smo do kraja emisije. Gledajte i dalje mrežu TV. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme, a do tada lijepi vam pozdrav i doviđenja.